Započet će svetom misom zahvalnicom za plodove podarene pčelarima i blagoslovom pčelinjih proizvoda sutra u 18.30 u crkvi u Osječkom Donjem gradu. Središnji dio manifestacije odvijat će se u subotu od 10 na Osječkom poljoprivrednom fakultetu. Svečano će među ostalim biti dodijeljene diplome polaznicima pčelarske škole te priznanja pčelarima za najbolje ocjenjene vrste meda. Organizatori Županijski savez pčelara uz pokroviteljstvo grada i županije manifestaciju organiziraju u cilju promidžbe potrošnje i prodaje meda kao dodane vrijednosti. Najkvalitetniji med koji se pojavljuje na tržištima Europe je med koji se upravo proizvodi ovdje u Hrvatskoj, u Slavoniji i Baranji, i to zahvaljujući našim vrijednim pčelicama, ali i našem krajobrazu, našem okolišu i ono što je posebno važno našoj sačuvanoj prirodi. Osječko-baranjski pčelari spremni su za ulazak u Europsku uniju, a to prije svega zahvaljuju projektima edukacije i mjerama potpora od strane aktualne županijske vlasti. Zahvaljujući županiji, mi smo ostvarili dobre odnose sa fakultetima, dobru suradnju sa poljoprivrednim fakultetom, prehrambeno-tehnološkim fakultetom. I u toj suradnji mi vidimo daljnje mogućnosti razvoja i pčelarstva kao primarne djelatnosti i razvoja proizvoda. Osijek je domaćin čak dviju velikih pčelarskih manifestacija, Dana meda u Hrvatskoj i Osijek je kolijevka hrvatskog pčelarstva koja je županijskog karaktera. Upravo ovdje proizvodi se četvrtina ukupne hrvatske proizvodnje meda. U županiji je 550 registriranih pčelara s 25.000 pčelinjih zajednica, a proizvodnja se kreće od 1.000 do 1.500 tona meda godišnje.